Dobrodošli u podcast Hrvatske udruge za odnose s javnošću, kojega proizvodi u suradnji s Ekonomskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu, s tjednikom Lider, a sve zapravo u suradnji s Agencijom za elektroničke medije u sklopu projekta uspostave nacionalne mreže fact-checkera u Hrvatskoj. Moja sugovornica danas je gospođa Jasna Vaniček-Fila. Ona je bila ravnateljica Uprave za medije i razvoj kulturnih i kreativnih industrija pri Ministarstvu kulture i medija. Uskoro čeka jedna nova rola o kojoj će onda možda ona sama malo više kroz naš razgovor, ali zapravo prvo ti želim zahvaliti Jasna na odazivu i na tome što ćeš nam pomoći malo temu dezinformacija, odnosno borbe protiv dezinformacija i lažnih vijesti, povezati i s onim što radi Ministarstvo kulture i medija i sa samim medijskim prostorom, jer između ostalog i bivša si novinarka. Možda za početak da nam kažeš par riječi o sebi, da malo ovako razbijemo tremu, koje nemamo, naravno ni ti ni ja, ali svejedno. Sad mi, dobar dan svima i hvala vam na pozivu. Sad mi zapravo pada na pamet, s obzirom na to da predajem jedan kolegi na Sveučilištu Libertas, da sam znala svojim studentima reći predstavite se u minutu, pa ću tako kratko i ja. Temeljnim obrazovanjem, jezičarka, prevoditeljica i tako dalje, dakle književnost i jezici, ali sam doista gotovo 20 godina provela u medijima. Provela je možda i krivi glagol, dakle bila u medijima, krenula od dopisnice Večernjega lista, pa na lokalnom radiju, na županijskom radiju, Hrvatskoj radioteleviziji. Tamo sam se bavila temama civilnog društva, nacionalnih manjina, s obzirom da sam i sama pripadnica nacionalne manjine, radila u 10 godina više od 400 priloga na češkom jeziku u potpunosti realiziranih. To su uvijek zanimljive teme gdje postoji suradnja u sklopu eurovizijskog programa. Dakle, bila sam i u jednom privatnom mediju 4,5 godine, Medija servis, kada smo ga zapravo osnivali tamo 2009. godine. Iznimno cijenim kolege novinare koji su tada radili sa mnom, tipa Lana Ružičić, bila je Mila Čerina, danas Moralić, Željka Gulan, Adrian Devrnja. Radili smo jedan sustav doista vijesti u suradnji sa lokalnim radiopostajama i bilo nam je tada, govorim u tom vremenu kad smo krenuli, u interesu da zapravo profiliramo i lokalne i regionalne reportere, novinarstvo u najboljem smislu riječi, a ne da to budu nekakve generirane vijesti koje svi prenosimo i prepisujemo jedni od druge. To bi stvarno bilo jako loše. Dakle, od 2016. sam asistentica, predavač na Libertasu. Evo, radila sam i kao savjetnica u Saboru za medije, a posljednje 4 godine u Ministarstvu kulture i medija. Širok je spektar i doista nekakvo to ključno vrijeme, bih rekla, spojeno s ovom vašom današnjom temom dezinformacija. Evo, tu smo negdje ove zadnje 4 godine. Širok je spektar i dosta je bilo rasprave vezano uz zakonodavstvo na razini Europske unije. Tu smo naravno i mi, sudjelujemo svemu. Evo, za početak toliko. Hvala puno. Da te pitam da sad to sve na češkom kažeš ili? Može. Jednu rečenicu samo ovako, da budemo zabavne. Dobrý den všem, kteří nás teď sledují. Hvala lijepa. Divno zvuči, divan jezik. Dezinformacije, to nam je nekako krovna tema. I vratimo se tvojoj ulozi i tvome radu u sklopu Ministarstva kulture i medija. Kako je ministarstvo zapravo, kako vidi svoju ulogu vezano za ovu temu, kako je nastojalo zapravo raditi na tome da u javnom prostoru u Hrvatskoj bude što manje dezinformacija, kako pak je nastojalo raditi na podizanju medijske pismenosti? Možeš nam malo o tome? Pa uvijek mislim da to posao nije niti jednoga ministarstva, da tu i da nikad nije fraza kad kažemo da moramo okupiti širi krug dionika. Dakle, kao što znate, dani medijske pismenosti su krenuli 2018. godine. Ministarstvo je tu od početka davalo potporu. Mi smo onaj prvi zakon o elektroničkim medijima ugradili kao obvezu medijsku pismenost u zakon o elektroničkim medijima iz 2021. Ona je još ojačana. Dakle, od 2018. se odvijaju dani medijske pismenosti koje provodi Agencija za elektroničke medije zajedno s UNICEF-om. Ja sad ne znam brojke na pamet, ali znam da sam ovi zadnji 7 su bili doista rekordni i ono što je bitno, dakle tu su uključene škole, uključeni su mediji, knjižnice, dakle širok spektar ljudi. Pritom sigurno ne bih zaboravila
i one ljude koje sam ja bila uključila kad smo osnovali zapravo radnu skupinu za izradu nacionalnog plana razvoja kultura i medija, koji smo evo uspješno i donijeli potkraj 23. godine. Dakle, tu su bile i kolege koje rade profesor Kaniža i profesor Labaš, profesorica Ciboci koji rade u Djeca medija isto tako. Dakle, u Hrvatskoj je niz ljudi koji se na neki način i profesora s fakulteta koji se bave tom temom medijske pismenosti, koja sigurno nije fraza. Evo, ja sam danas ulazeći tu k vama, negdje na ulazu vidjela, čini mi se, 8, mislim da su svi bili muški studenata, koji su sjedili i nitko nije razgovarao, svi su gledali u svoj mobitel. Neke nove navike. Ne kritiziram, dakle to govorim sociološki kao činjenicu. I ne možemo to kritizirati, ništa od toga da mi sad kažemo da, doista, dezinformacije jesu najveći izazov, ajmo to tako reći, za svaku demokraciju. Dakle, znamo da građani trebaju biti informirani da bi donosili odluke o svom životu na kraju. Pa politika je ta u kojoj se donose odluke o životu građana. I na kraju i kao novinarka i kao urednica, kad sam govorila i svojim novinarima, vijest je ono što utječe na živote ljudi. Vijest nije nikakav PR. Dakle, trebamo biti kratki i jasni i reći ono što utječe na život građana one zemlje Evropske unije. U tom pogledu, dakle, spomenula sam ministarstvo, dakle, cijelo vrijeme podupire dane medijske pismenosti, to smo stavili zakon. Ministarstvo, kao što znate, uvijek donosi prijedloge tih zakona na radnim skupinama, u širokoj raspravi. Sabor, kao predstavničko tijelo građana, onda taj koji ih donosi. I svi imamo pravo kritizirati. Isto tako, evo, mislim da je ovo dosta bitno. Nacionalni akcijski plan razvoja kulture i medija, to je prvi sveobuhvatni dokument, takav strateški, razvojni, koji je uopće donesen za područje medija u Hrvatskoj. Je li on proizašao iz krovne strategije ili... To je zapravo strategija. Aha. To je krovni strateški dokument, nacionalni plan, a onda iz njega je proizašao akcijski plan koji se sastoji od 3 nekakve ključne mjere. Dakle, jačanje položaja novinara, statusa medija. Pritom smo nekako to i malo razgraničili. Gledamo medije u cijelosti, ali gledamo kao iznimno bitnu ulogu novinara i novinarstva. Novinarstvo, kako ga definira na kraju i Europska komisija kao javno dobro. Tu je u tom jedna od tih 3 temeljnih onda, kako bih rekla, mjera koja ima niz aktivnosti, je i medijska pismenost. I ona je, dakle, od te 3 ključne aktivnosti ona je tu istaknuta. I taj strateški dokument je doista donesen na nizu stručnih rasprava. Tu su bili i predstavnici HND-a, sindikata novinara, predstavnici nakladnika, akademske zajednice, pravobraniteljice. Dakle, stvarno mislim da smo imali, evo, profesorica Vilović koja se niz godina bavi etikom u novinarstvu. Kad govorimo o dezinformacijama, mislim da nam je to isto jedna od ključnih tema. Tako da i onda donesete taj dokument, sad je ključno ga provoditi. Je li najbolji dokument ako ostane na papiru ili u tom digitalnom obliku, nismo ništa napravili. Uključujući i europske zakone koji se naravno moraju provoditi nacionalno, inače oni ostaju slovo na papiru. Pa cijelo vrijeme, evo sad ću još samo dodati, cijelo vrijeme, dakle, i dok smo ovo radili, kolegica Nives, koja je načelnica sektora za medije, sudjelovala, dakle, u donošenju Europskog akta o slobodi medija. Znamo što se tiče velikih digitalnih platformi da je donesen i akt o digitalnim uslugama, što je jednako bitno. A znamo isto tako, ja znam iz nekih svojih razgovora i sa profesoricom Nenadić, evo, streli smo se na jednoj konferenciji Vijeća Europe u Rigi, da nažalost ne samo mladi ljudi, ne samo djeca, nego građani u velikom broju ne razlikuju društvene mreže od medija. To nam je već problem. Je li to nekakva nova datost? Znam da možda nekoga, možda je deplasirano to pitanje postaviti osobi koja je jedan dobar dio karijere provela u medijima. Međutim, ako postoji taj reach, doseg, jednog influencerice koje je nekoliko milijuna, naklada nekakvog tiskanog medija je možda 10.000 primjeraka. Sad govorim samo o hrvatskim gabaritima. Postoji li zapravo neka nova vrsta razumijevanja toga što nam društvene mreže donose u smislu dimenzije glasila, dimenzije zapravo nekakvog medija, novog, drugačijeg, ali ipak medija, zbog njegovog dosega?
Pa da, medija, neću ja biti protiv ako govorimo o semantici, onda je to nekako posredovanje kad to doslovno prevedemo, ali činjenica jest da društvene mreže nemaju urednika, nemaju novinare, da bilo tko od nas može bilo što napisati na društvenim mrežama, da su to, mi svi ljudi reagiramo emocijama, pa onda ispadne da je dobra vijest jedino loša vijest, uključujući, dakle ne isključujem tu ni sebe, ne smijemo biti licemjerni nikako, jednostavno to tako je u nekakvoj ljudskom karakteru, tako da kako se boriti protiv toga? Na kraju i medijima služe društvene mreže za veći doseg svojih vijesti. Ono što mislim da moramo svi biti odgovorni, to smo raspravljali na radnim skupinama, mi smo osnovali, budući da sam ja imenovana i nacionalnom koordinatoricom za ovu kampanju Vijeća Europe za jačanje sigurnosti položaja novinara. To nije ništa samo njihova fizička zaštita, ne samo to, dakle, nego doista za jačanje svijesti cijele javnosti o važnosti novinara i novinarstva. Tako da jesu li društvene mreže? Ma jesu, preplavile su nas i znamo i po svim istraživanjima da zapravo najviše tih online manipulacija, dezinformacijskih kampanja dolaze s društvenih mreža. Neki su slučajno, neki su namjerno. Sjećam se istraživanja, čini mi se iz 21. ili 22. koja je upravo radila u sklopu ovog projekta medijske pismenosti UNICEF i Agencija za elektroničke medije, da je samo 23%, to je bilo istraživanje za Hrvatsku, građana provjerilo vijest prije nego ju je podijelilo. A što mislite koji su dijelili? Ona koja ih je najviše dirnula. Naravno, tako? znači ta emocionalna komponenta. Dakle, ako jednom podijeliš laž, ona je tu, ona se proširi kao požar. Jedno pitanje. Kako gledaš, pričamo puno o medijima, ali to nije nevezano za temu, zato što je provjera činjenica jedan od osnovnih postupaka zapravo novinarskih, i s time će se složiti i mlađi i stariji i seniori od novinara. Kako su se mediji, sami mediji, ovi klasični mediji promijenili unatrag 20 godina? Koliko su na njih utjecale neki zahtjevi novi publike? Koliko će zapravo neka publika za idućih 10-20 godina konzumirati ove klasične medije, po time mislim televiziju, radio? Ja ću sad krenuti od kraja ovoga pitanja. Može. Ono što nam pokazuje Eurobarometar i sva druga istraživanja, unatoč tome što su svi prognozirali odumiranje radija, radio nije odumro i prema istraživanjima njemu se i dalje vjeruje najviše. Neki će reći zato što je to informativni program najkraći, ali radio je takav medij koji ne trpi preduge informacije, ali one su kratke, jasne, imate tonsku izjavu nekoga i tako dalje. Dakle, nije izumro unatoč internetu, unatoč društvenim mrežama i tako dalje. Ja vjerujem da ništa neće izumrijeti. Ono što mi je svima nama, mislim da nam je žao, što smo izgubili to takozvano sektorsko novinarstvo. I sama nekad kad sam radila izvještavanje primjerice sudsko sam, evo tad je bio kolega Miljuš koji sudjeluje i kod nas u radnim skupinama za borbu protiv SLAPP tužbi. Ja sam sama prošla niz edukacija tada, ne bih li bila sudska izvjestiteljica i razlikovala terminologiju kao nepravnica. Dakle, mislim da nam to svima može biti žao. Ono što vidim pozitivno, novinarima danas nije ni malo lako. Dakle, moraju skakati iz teme u temu. Svijet je takav da globalno su nam dostupne mnoge vijesti. Morate biti brzi. Istovremeno spomenut ću jednu i sociološku teoriju, dakle medijatizacije, gdje i ovo što biva izgovoreno u političkom životu se svelo na toliko kratke soundbite rečenice sa svrhom da završi na društvenoj mreži ili u medijima, da primjerice oni izvjestitelji iz Sabora gotovo da više ne prate rasprave, nego izjave bivaju uzete negdje po hodnicima, pa ono što je u navodnim znacima atraktivnije, to će dospjeti u medije. Znači, kratki, atraktivni sadržaj su jednostavno postali norma. Ali ja tu ne bih, mislim, nije u redu da mi sad nekoga otkrivimo u medijima. Dakle, promijenila se dinamika i zahtjevi tržišta na kraju dana. Tako je, sasvim sigurno. Ja sam sigurna i cijelo vrijeme i komuniciram i u svim tim našim radnim skupinama jesu kolege iz medija, znam koliko im nije lako, ali ono što svakako treba pohvaliti, evo u našem ovom nacionalnom koordinacijskom odboru u kojima 40 članova su i kolege iz Društva za zaštitu novinarskih autorskih prava na čelu sa kolegom Goranom Penićem i mislim da su sjajnu stvar napravili. Evo, uskoro će mislim i potpisati sa nakladnicima. Znamo da imamo i zakon o autorskim pravima iz 21. godine koji
jedna smo od rijetkih zemalja koji definira i novinarsko djelo kao autorsko djelo. Dakle, obvezu potpisivanja novinara kao autora. Evo, prije nekoliko mjeseci prvi put smo svjedočili da su potpisani autori na našem javnom servisu na HINA-i. Mislim da je to jako bitno. Uz toliki broj portala da to je to ono nekako pitanje možda samoregulacije. Da cijenimo novinare koji su napisali vijest i mislim da je tu doista veliki iskorak napravljen u samoj novinarskoj struci. Dakle, da idemo za tim da ne možemo prepisivati tuđe vijesti, ne preuzimati odgovornost, a s druge strane da vi i ja danas kad čitamo vijest zapravo vidimo koji je novinar to napisao, koji poznaje tu tematiku, koji će nam donijeti provjerenu informaciju. To je sigurno bitna borba protiv dezinformacija, koje često puta te dezinformacijske kampanje upravo ciljaju i na novinarstvo. Ne bismo li mi izgubili povjerenje u medije? Je li to taj problem s medijima danas, što premalo ljudi razmišljaju i vjeruju klasičnim medijima? Kako se tome dovinuti? Znamo da neke države poput recimo Finske dugi niz godina ulažu u medijsku pismenost i zapravo osvještavanje javnosti o tome koja je doista uloga i vrijednost i težina jednog recimo istraživačkog novinara ili novinarke. Da. Možemo li mi povratiti povjerenje u novinare i možda ovo što si rekla, potpisivanje novinara, je li to nekako smjer korak u pravom smjeru, jer danas i mlađe generacije percipiraju sadržaj kroz osobu. Dakle, ako ona ima ime i prezime, ako je to neki influencer, jer budimo realni, novinari su svojevrsni influenceri prije nego ta terminologija uopće postojala. Je li to taj neki moment da možda pojedinci u novinarstvu mogu profilirati profesiju na neke nove načine, afirmirati je ili kako gledaš na drago mi je da si to spomenula. Meni se isto tako čini. Jučer sam bila na saborskom odboru za ravnopravnost spolova gdje su s pravom isticali neke grozne naslove koji su doista bili štetni. Kad se tu novinar potpiše imenom i prezimenom, koji je profesionalan novinar, kojemu je stalo, mislim da je to bio onaj početak novinarstva. I kad sam ga ja radila prije 25 ili 30 godina i danas. Mislim da je to doista dobar i važan put, da time prepoznajemo i cijenimo novinare i znamo tko nam je to napisao i da pročitat ću tu informaciju jer mi je ona provjerena, jer mi je to novinar taj i taj napisao. S druge strane, struka je važna. Dakle, znamo da će novinarstvo uvijek, za razliku od nekih drugih struka, moći ćeš završiti bilo koji fakultet ili čak ne završiti ako se time baviš doista, ali naravno uvijek se usavršavati u samoj toj struci. Mislim da je to potpisivanje novinara iznimno bitno i na našim sastancima, imali smo zadnji sastanak možda prije mjesec dana oko dezinformacija, ja uvijek drago mi je što u tom nacionalnom koordinacijskom odboru je, i profesorica Vukić iz Pule koja se bavi temom obrazovanja novinara do, profesor Leva koji radi u Osijeku, koji ima doktorski rad o dezinformacijama. Tako da mi smo, to nam je bio jedan od zaključak toga sastanka, osim što ovaj hvale vrijedan projekt koji provodi Agencija za elektroničke medije iz MPO-a. Tu smo dobili nekakvu demokratizaciju tog sustava provjere činjenica. Tu su i različite teme, ali ono što si ti bila malo prije rekla, svaki profesionalni novinar zna da provjera informacije počinje na početku pisanja vijesti. Bez obzira na to, mislim da smo dobili jednu dodanu vrijednost i s ovih 21 neovisnih provjeravatelja činjenica. Ono što je bitno da je tu i znanstvena ustanova i civilni sektor i mediji. Nikako mislim da taj sustav ne bi funkcionirao bez medija. Hvala ti što si zapravo sažela strukturu svakog od projekata, pa je onda tako i Hrvatska udruga za odnose s javnošću nositelj jednog od njih. Znači, udruga, netko tko je zagovarački nastrojen u ovome društvu, pa onda mediji i onda struka, najviša razina, dakle sveučilišna, fakultetska. Znači ti zapravo vidiš na neki način, ako mogu tako interpretirati ovo što si rekla, vidiš budućnost za ovaj projekt i mimo samog trajanja projekta. Znači nišno provjeravanje činjenica i nekakva podrška u krajnjoj liniji možda čak i novinarima kad istražuju neku temu da se obrate nekome koje može ili jest već provjerio neke činjenice. Može li fact-checking projekt biti podrška i novinarima u fact-checkingu? Mislim da može. Dakle, ja kao dugogodišnja novinarka ću uvijek reći to je početak novinarstva, provjera, ali
profesori koji su uključeni, a različite su teme od prehrane, ne znam, turizma, politike, sigurnosti, to su ljudi koji obrazuju i mlade novinare i druge struke, koji često puta zasigurno kad čitaju, gledaju, slušaju vijesti, nisu zadovoljni nekim informacijama, jer jednostavno novinar koji je to radio nije imao dovoljno vremena za provjeru. Mislim da je to zapravo dezinformacija društveni problem, pa je tako moramo i rješavati. Neće i na neki riješiti način medij sam. nekad nenamjerno u nedostatku vremena u lovu za čitanošću, klikovima. Mislim da je loše da imamo nekakav animozitet između toga. Ja sam isto potpuno se tim, kako bih rekla, logikom vodila kad smo osnivali i kad smo radili nacionalni akcijski plan i ovaj nacionalni koordinacijski odbor. Evo, možda to nije popularno reći, ali doista smo dobili pohvalu u Vijeću Europe. Ja sam imala, moram još spomenuti pohvaliti MUP i novinarske udruge. Imamo potpisane jedna od rijetkih zemalja u Europskoj uniji protokole za zaštitu sigurnosti novinara, zahvaljujući kojima, dakle, policija im osigurava zaštitu pri izvještavanju s javnih skupova. Isto tako oni, ukoliko im neko prijeti, online, offline, kako god, to trebaju prijaviti, mogu prijaviti, dakle imaju te konstantne kanale. Postoji protokol, ono što je bitno, ono što smo dogovorili još s MUP-om, MUP redovito izvještava kako se provode ti protokoli, kakva nam je iskustvo. Pa nedavno je bilo, mislim, jedno prije mjesec dana, tamo sam ja bila u Strasburu, situacija da je bio napadnut, mislim, jedan snimatelj RTL-a u Zadru, policija je odmah reagirala. To je užasno bitno da se pokaže da doista policija reagira i da netko radi svoj javni posao i da se takve stvari ne mogu događati, da i neka online i offline prijetnja je zapravo ista. Ne možete sjediti negdje u svojoj sobici i vrijeđati nekoga. A isto tako, mislim, sad ću reći i zakonodavni okvir. Mi smo zapravo ojačali i u zakonu o elektroničkim medijima koji je stupio na snagu u 10. mjesecu 2021. Dakle, ovo komentiranje ispod tekstova, tako da su za njega odgovorni oni komentatori ako napišu nekakav govor mržnje ili nešto, osim ako, dakle, taj nakladnik tog portala ne upozori, dakle da je to ne upozori na jasan način, to su sad svi napravili, i ne registrira korisnika. Tako da pokušavamo se boriti svim mogućim načinima i ovim zakonodavnim okvirom. Znam da to rade i sami mediji, da uklanjaju takav sadržaj. To je, mislim, borba konstantna. Ali to je impuls s europske razine, zapravo ono što se događa offline u stvarnom svijetu i što je nedopušteno u stvarnom svijetu, ni u virtualnom, digitalnom domeni našeg postojanja ne može biti prihvatljivo. To sam htjela reći, mi smo imali sastanak upravo u tim onda radnim skupinama oko provođenja. Kolegica Mandić iz MUP-a nam je predstavila, dakle, koliko je bilo takvih prijava, bilo ih je 12 do rujna. I većina njih 7 mislim da je i riješeno. Tu se još oko neke provodi i kriminalističko istraživanje, ali što sam htjela reći, dakle, ljudi, nekako činilo mi se kad smo razgovarali da je bitno da to novinari izravno koji se bave, koji su svaki dan na terenu, znaju u redakcijama, tako da evo mogu najaviti da ćemo mi, imamo pripremljenu već prezentaciju, da to ne bude nikakvo dosadno predavanje, nego da jednostavno kolegica iz MUP-a i ja kažemo, evo, znate, imamo potpisane protokole, da to naprave glasnogovornici na lokalnoj razini, mi u velikim redakcijama i prijavljujte. Time očekujemo da će tih prijava biti više, ali to i želimo. Jer ljudi moraju naviknuti da ne mogu vrijeđati jedni druge. Nitko od nas. To doista radimo loše društvo i kad to netko radi, svako je kriv. Jednostavno, eto, tako mislim da će ovo biti korisno da novinari sami vide koja je to mail adresa, kako mogu prijavljivati, da to imamo napravljeno. Često puta napravite nekakav dokument, ako to doista ne zaživi, onda samo možete govoriti da napravili smo to. Eto. I imam puno pitanja, ali naše podcast vrijeme je lagano iscurilo, pa ću onda za kraj te pitati nešto vrlo praktično. Tvoja poruka nekome korisniku društvenih mreža, bilo da je on stariji, bilo da je on mlađi, potencijalno čak i maloljetnik, maloljetnica, kako prepoznati, kako se boriti na individualnoj razini? Sad smo naveli, postoji projekt na kojem radimo na neki način kolektivno i kroz europska sredstva. Postoje europski zakoni koji su odgovorno stavili na platforme i tražilice za provjeru sadržaja i fact-checking. Jako puno inicijativa i medijskih i civilnog društva, ali kad se svede na razinu pojedinca,
kako tvoj recept za obraniti se od lažnih vijesti i kao bivše novinarke i urednice i u ovoj novoj roli. Što si naučila, što je tvoj praktični savjet za sve koji nas slušaju i gledaju? Pa moj praktični savjet, ja kao kad sam čitala knjige, kao kad ih čitam još uvijek, ja prvo gledam autora, doista. Gledajte, to govorim i svojim studentima. Jel gole piše promo, tko nam je autor, tko nam je to napisao. Dakle, imamo nekakve medije koje nas nisu iznevjerili, gdje smo imali uvijek te nekakve provjerene vijesti, ali evo, moj bi možda prvi savjet bio upravo gledajte autora gore vijesti, tko je to napisao. Ne čitajte prepisane vijesti, a provjeravajte ako vam nešto nije jasno što i kako, ja to sama radim. Ja zapravo sve provjeravam. Pogledajte ono što ja još radim, pa onda provjerite na više nekakvih ili portala. Ja recimo znam pogledati i više. Kad imate, lako ako je riječ o političkom životu, imate nekakve tonske izjave, pa onda biste, ono što i danas, što se još promijenilo, mi smo nekad ste imali pisali ste tu vijest pa je bila navečer u 7:30 ili kada. Ona je zalihosna već u 7:30. Dakle, vi morate u 7:30 dati nekakav kontekst, nekakvu dodanu vrijednost toj vijesti. Dodatno kad se radi o elektroničkom vizualnom mediju, televiziji, ona ima i sliku koja je, nemojmo zaboraviti, jaka informacija kao takva. Tako da treba biti kritičan i kritički gledati zapravo sve te medije i prepoznati onu informaciju koja mi je točna. Ja neću tu nikoga isticati, ali mislim da u Hrvatskoj stvarno imamo profesionalnih, kvalitetnih novinara koji rade svoj posao. Mislim, ići ćemo sljedeće godine i u izradu novoga zakona o medijima, s obzirom na to da je stupila na snagu i ENFA. ENFA je Europski akt o slobodi medija koji se zapravo izravno i primjenjuje, ali nama doista predstoji jedan ozbiljan rad i na novome zakonu o medijima. I tu mislim da moramo jačati ulogu novinarstva. Da nam trebaju svima, svakoj demokraciji, to nije nimalo fraza. To je u ovoj radnoj skupini koju radimo za borbu protiv slepa. Dakle, to su tužbe koje idu protiv nekoga, ne bi li se zaustavilo istraživanje, pisanje o temama javnog interesa, idu i protiv boraca za ljudska prava, zviždača i tako dalje. To je sve jačanje novinarstva. Moramo biti kritički. Ja osobno prva čitam autore, gledam ko je vijest napisao. Hvala ti puno. Provjerite autora i provjerite sve što možete provjeriti. Puno si nam toga važnoga rekla. Ja vjerujem da će gledateljice i gledatelji upiti sve ove tvoje poruke i hvala još jednom što si gostovala u našem podcastu. Hvala tebi.